Facebook je za vas mjesto informiranja, druženja i zabave, ali na toj društvenoj mreži se ponekad susrećemo i s govorom mržnje. Što tada učiniti? Kada ste naišli na takav sadržaj, ovako ga možete prijaviti. Kliknite na 3 točkice u gornjem desnom kutu objave koju želite prijaviti i odaberete Prijavi. Odaberite jednu od ponuđenih opcija i kliknite Pošalji. Osoba čiji komentar prijavite neće znati da ste to vi učinili. Nakon što Facebook razmotri vašu prijavu, javit će vam što su poduzeli. Zbog vaše odgovorne reakcije, društvene mreže postaju sigurnije i ugodnije mjesto. Daj odgovor na mržnju.